Kuća soba u dobrom je stanju, ali hladna i nedorečena. Vlasnicima stoga nije ispunjenje snova, pa su tražili da zadržimo postojeći namještaj, ali unesemo malo topline i razigranosti. Nedostaju nam odgovarajući noćni ormarići i uzglavlje kreveta. S obzirom da imamo puno posla, parket će nam biti polazišna točka. Na temelju boje i strukture ćemo odabrati materijale. Tlocrtni raspored sobe i više je nego dobar, pa će naš dio posla biti usmjeren na dekoracije i popratne elemente u prostoru. Bok Mirjana, jesam. Evo, dakle, opet novi projekt. Aha. Tako to kod nas ide. Trebala bi te moliti da mi posudiš neke uzorke od iverala. Mm-hmm. Dakle, radimo uzglavlje od kreveta od iverala, ali bi voljela da se vidi struktura drveta. Pa ako imaš neki uzorak, što bi mi mislim, nešto u tom stilu? Mislim da imam nešto za tebe. To je nešto novo? Je, Kindle Natural Touch. Uh-huh. I mislim da je ovo pravi izbor za vas. Okej. Okay. Ovo mi je boj super, mm-hmm. slično mi je parketu, ali ću te moliti ipak uzorke jer je teško sad na licu mjesta, moram vidjeti točnu boju. Nijansu, ja ti vratim kroz koji dan. Ma nema problema. Vidimo se. Pozdrav, vlog. Od nekoliko predloženih opcija klijenti su se odlučili za izradu elemenata po mjeri. Izbor boja i materijala u potpunosti su prepustili našem timu. Prvi korak je svakako odabir boja. Nemojte birati namještaj dok niste odlučili koje boje će biti na zidovima. Zid sam odlučila obojiti u plavo-sivu nijansu da bismo unijeli malo boje u ovaj bijeli prostor. Kako krevetu nedostaje uzglavlje, odlučili smo ga izraditi. Zato sam odabrala iveral koji imitira drvo i ne odudara od podnih obloga. Uzglavlje kreveta nije jedino što će se izrađivati po mjeri. Da zid nasuprot kreveta ne bi ostao prazan, izradit ćemo i neobičnu policu. Centralni zid sobe htjeli smo iskoristiti ne samo dekorativno, već i funkcionalno. Zato nismo ostali samo na ukrasima, već smo dizajnirali policu koja spaja funkcionalnost i estetiku. Policu smo izradili od medijapana u tri boje, a stranice su koso postavljene. Tako smo dobili odmak od klasičnog izgleda. Polica, uzglavlje i ostali elementi su izrađeni, pa krećemo s uređenjem. Boju posteljine uskladili smo s bojom zida. Na policu smo smjestili vlasnicima drage detalje i sitnice, te time stvorili topao prostor. Kada uređujete prostoriju, odredite koji komad namještaja će vam biti točka prema kojom ćete potom urediti ostatak. To je ono što će gosti prvo uočiti u interijeru. U spavaćim sobama to je često upravo uzglavlje kreveta. U drugim prostorijama to može biti kamin, kakva umjetnina ili pak veliki prozor. Tako će prostor izgledati skladno i pomno osmišljeno. Uzglavlje kreveta naglasit će boja zida uz koji se nalazi. Zato obratite pažnju na kombinaciju materijala i boja. Uz to, birajte odgovarajuće detalje na zidu. Za spavaće sobe uvijek nastojite birati smirujuće ili neutralne boje. U spavaće sobe biste se trebali osjećati opušteno i smireno. Ako želite razigrati prostor, učinite to materijalima ili detaljima poput ove police. Isto tako obratite pozornost na posteljinu i dekorativne jastuke da biste se osjećali što ugodnije u vašoj sobi. Novo uzglavlje dalo je prostoriji potpuno drugačiji izgled. Zidovi više ne djeluju bezlično i prazno, a mnoštvo novih detalja osvježilo je spavaću sobu.